HNK Rijeka i udruga navijača Plavo-Bijeli otok organizirali su druženje na stadionu Josip Pepi Uravić na Krku. Ni loše vrijeme nije pokvarilo feštu, pa su se navijači Rijeke tiskali na tribinama uz jelo i piće, kao i uz posebnog gosta fešte, Rabuzinovog sunca. Svi su htjeli fotografiju pored trofeja, a potekla je i dobro poznata pjesma. Svi prisutni imali su mogućnost učlaniti se u Hrvatski nogometni klub Rijeka na licu mjesta, kao i kupiti svoj komplet ulaznica za predstojeću sezonu. Ovo je nama velika čast da imamo neka prodaju ulaznica, obzirom da znamo da je proteklih godina bilo dosta problema oko kupnje ulaznica na Rujevici, bile gužve, čekanja, a ovako smo ipak našim članima udruge Plavo-Bijeli otok omogućili da tu zjedno druženje kupe karte za narednu godinu. A inače znamo da je u udruzi preko 500 članova, a cirka polovica ima godišnju pretplatu. Pa to je isti, mislim, jedan ovako lijepa brojka za da se ipak može i tu kupiti kartu. Ovo druženje dodatno su začinili igrači Rijeke koji su se pridružili krčkim navijačima. Prvi su stigli Puljić, Skoval i Hrvoje Smolčić, koji su odmah po dolasku ispunjavali želje navijača za autogramima i fotografijama. Nešto kasnije na stadion je stigao i domaći dečko Filip Braun, koji se od protekle sezone priključio prvoj momčadi Rijeke. Lijepa atmosfera je dobra, skupilo se dosta ljudi i uvijek lijepo kad trofej dođe u susjedstvo. Rijeka će ovakvu akciju ponoviti već u četvrtak, 27. lipnja na Viškovu.